Добрый вечер, Дима. Lijepo vas je vidjeti u ovako velikom broju. Prije svega htio bih se zahvaliti gradonačelniku, svima koji su organizirali ovaj doček. A najviše bih se htio zahvaliti svima vama koji ste došli da zajedno proslavimo ove predivne trenutke. Hvala vam puno što ste bili nam velika podrška svih ovih mjeseci i pol dana. I nadam se da je samo ovo jedan početak i da ćemo za iduće svjetsko prvenstvo opet donijeti novu medalju, možda sjajniju nego ovu sad. I nadam se da će na ovoj pozornici biti još više nas iz ovog kraja, da neću biti sam idući put. Tako, bravo.